Desno 3 usko prek mosta. 30, desno 3 prek mosta Blato. Lijevo 0 dugi. U desno 2 dugi Blato. 30. Lijevo 2 dugi gore. Prijevoj desno 1 haklaj duboko. 80. Lijevo 2 haklaj šoder gore. 50. Desno 0 šoder, 80, desno gore 50, hoće pazi lijevo 6 hard, kasni ulaz ručna, 50. Na prijevoju desno 0, lijevo 0 hupseri, prijevoj 100, lijevo 1 haklaj duboko, desno 0 gore, 80, prijevoj lijevo 0, kroz 1, hakle Blato malo, u desno 0, dolje, u lijevo 1, gore na prijevoj 30, desno 0, Blato 50, desno 0, 50 gore, na prijevoju lijevo 1, hakle šoder, odmah u desno 1, kroz 2, Blato, u desno 1, 80, mali prijevoj, u lijevo 1 na prijevoju, koči uspori tempo, desno 2, zatvara u 3, šoder. 30, desno 2, hakle malo dugo, šoder u lijevo 2, ne hakle stupić, minus 30. Aha. Lijevo 0, desno 1, šoder, 30, koči lijevo 5, hard. Desno 0, lijevo 1, hakle malo. U desno 1, 30, na prijevoju desno po sredini 30, desno 0 dolje, u lijevo 0, 50 grbovo dolje, koči lijevo 2, haklaj malo šoder, lijevo 2, haklaj malo šoder, 30, desno 0, 30, desno 0, gore u šumu, prijevoj po sredini 50, desno 1 zatvara u 2, haklaj možda šoder, koči uspori, prijevoj lijevo 2, dolje haklaj šoder, u desno 1 haklaj, 50, prijevoj 30, lijevo 2 haklaj malo i kratko, u desno 0 haklaj šoder, 50, lijevo 1 na prijevoj, drži ravno, možda skok, odmah u lijevo 0, 80, vidiš, na prijevoj lijevo 1, odmah u lijevo 2, možda šoder sjeci, desno 0 na prijevoj, u desno 0, 80, vidiš do kuće, lijevo 1, haklaj malo, šoder, 80, lijevo 0, dugi, 30, lijevo 1, desno 1, dugi, koči, na prijevoj desno 1, u 2, dolje šoder, odmah u lijevo 0, dugi, desno 0 na stari skok, lijevo na sredinu 80, desno 1 dugi, u lijevo 2 dugi, u desno 1 uspori, na prijevoju lijevo 1 kroz 2 minus, u desno 0 gas, 80, lijevo 1, desno 0, koči uspori tempo malo, desno 2, u lijevo 1 šoder, desno 1, u lijevo 0 na ravnicu, 100, lijevo na drugu cestu sjeci pažljivo, 30 koči sklisko, lijevo 2 haklaj sve u šodru, odmah u desno 3 minus haklaj malo, 30, lijevo 0 dolje, desno 0, 30, lijevo 1 haklaj malo, u lijevo 2 haklaj šoder duboko, lijevo 1, odmah prijevoj desno 1 šoder dolje, u lijevo 1 dugi, 50, desno 0 na prijevoj, 70, lijevo 1 haklaj šoder, 30, prijevoj desno 1 gore, u desno 1 na prijevoj, desno 0, lijevo 2 gore na usko šoder, 30, lijevo 0, pa lijevo 0, 30, desno 0, prijevoj, 50,
desno 0, lijevo 0, haklaj po travi, 50 u šumu, lijevo 2, haklaj šoder na prijevoj, odmah u desno 1, 50, lijevo 0, prijevoj 50, desno 0 gore, lijevo 0, 30, prijevoj desno 0, lijevo 2, haklaj šoder, 50, lijevo 2, minus, u desno 1, haklaj šoder malo, 50 dolje, desno 2, minus, 30, u lijevo 1, u desno 1, lijevo 1, 30, desno 0, lijevo 1, malo šoder, 30, prijevoj koči odmah za desno 3, minus dolje, 30, lijevo 1, haklaj po travi, dolje 50, pazi jako uspori, desno 0, haklaj sve u šodru, odmah za lijevo 3, minus, haklaj šoder, brzi dolje, 50, desno 1, dugi prek mosta, lijevo 1, haklaj sve u šodru, 50, lijevo 0, kroz 1, dugi, u desno 1, lijevo 0, šoder, 30, desno 0, 50, prijevoj lijevo 0, desno 1, haklaj šoder, koči desno 1, šoder, odmah u lijevo 2, haklaj malo šoder, kanal, 50, desno 1, haklaj šoder, u lijevo 0, dugi, 50, lijevo 0, malo šoder, 50, lijevo 1, haklaj, 50, desno 1, 80, koči na vrijeme, lijevo 3 prek mosta. Desno 3 prek mosta. Lijevo 0 dugi. U desno 2 dugi blato. Lijevo 2 dugi gore. Prijevoj desno 1, haklaj duboko. 80. Lijevo 2, haklaj šoder. Gore 50, desno 0, šoder, 80, desno gore 50, koči paze lijevo 6, hard, kasni ulaz, ručna, 50. Na prijevoju desno 0, lijevo 0, hupseri, prijevoj 100, lijevo 1, haklaj duboko, u desno 0, gore 80, prijevoj lijevo 0 kroz 1, haklaj malo blato, u desno 0 dolje, u lijevo 1 gore na prijevoj 30, desno 0 blato, 50, desno 0, 50, gore na prijevoj, lijevo 1, haklaj šoder, odmah u desno 1 kroz 2 blato, u desno 1, 80, mali prijevoj, u lijevo 1, na prijevoj, koči pazi uspori tempo, desno 2, zatvara u 3, šoder, 30, desno 2, haklaj malo, dugo, šoder, lijevo 2, minus, ne haklaj, stupić, 30, idemo van, desno van, lijevo 0, desno 1, šoder, 30, desno van, na razgršću, desno 2, 30, prijevoj, desno 2, dugi, haklaj, duboko, po travi,